Žene u Hrvatskoj u prosjeku imaju 11% manju plaću od muškaraca, ali zanimljivo, u odnosu na ostale zemlje Europske unije po tom pitanju čak i ne stojimo tako loše. Ta je razlika, recimo, u Njemačkoj 19%, a u inače naprednoj, digitalnoj, pametnoj Estoniji čak 22%. A upravo zbog takvih estonskih razlika u plaćama, američke tekstilne radnice su 8. ožujka 1857. prosvjedovale na ulicama New Yorka, pa se taj dan obilježava kao Međunarodni dan žena. Žene pognute nad šivaćim mašinama godinama su nakon toga bile simbol jeftine radne snage i potlačenosti na radnom mjestu i po tom pitanju se, nažalost, ni nakon 112 godina nije mnogo toga promijenilo. Ali ipak ima tekstilnih tvrtki gdje to nije slučaj. I to opet baš u Hrvatskoj, u zagrebačkom Botincu. Tvornicu s 55 žena i samo 5 muškaraca vode žene, a kroz njihovu priču vas vodi Kristina Čirjak. Za mašinom, u uredu ili upravi, gdje god se okrenete, one. Bez ženske ruke ovdje ne ide. Osjeća se cijenjeno. Kao žena, kao majka, kao domaćica, tako da jako dobro. Kao radnica, jako dobro. Rade veliki važan posao. Osim zaljesa i jastuka za hotele, rade uniforme za sve. Od kuhara i konobara do zaštitara, bankara, stjuardesa i pilota. Odjeća neće promijeniti svijet, već žene koje ju nose. Samo je jedan od slogana ove tvrtke u kojoj je zaposleno 55 žena. Muškarce, ne računajući moju snimateljsku ekipu, ovdje možete prebrojiti na prste jedne ruke. Petorica su, evo kako se provode u ženskom kolektivu. Brzo su otjerani. Zori, diskriminiran si. Kad sam ja počela raditi u ovom poslu, bilo je dosta muškaraca u našem poslu. Sad su i žene jednostavno izgurale. U ovoj našoj tvrtci sve žene su na vodećoj poziciji. Vlasnica nam je žena, izvršna direktorica, direktorica marketinga, prodaje. Tako da ovo je prava ženska firma gdje u ženskom timu ostvarujemo rezultate. A gdje su vam muškarci? Joj, muškarci, imamo ih 5 u firmi, ali muškarci nisu na vodećim funkcijama u našoj tekstilnoj firmi. A sve je počelo baš od njih. Žena zaposlenih u tekstilnoj industriji, nezadovoljne uvjetima rada i plaćom, javno su demonstrirale na današnji dan u New Yorku. Najpoznatiji prosvjed bio je 1909. kada je 15.000 žena marširalo tražeći kraće radno vrijeme, veće plaće i pravo glasa. Vremena su se promijenila, više ne rade za minimalac, barem ne u ovoj tvrtki u kojoj su žene same svoje šefice. Klapu predvodi vlasnica Josipa Maslać-Petričević. 2017. dobila je nagradu poduzetnice godine. Krenula je iz ničega prije 38 godina s prodajom traperica. 90-ih je bankrotirala, a ova samohrana majka nije odustala. Pa tekstilna je specifična branša, nisko profitabilna i stvarno su jako izazovna. Bila su izazovna vremena, izazovne godine. Svako vrijeme je imalo nešto svoje. Ali kad u tim vremenima date najbolje od sebe, onda se nemate što ne prebacivati jer ste stvarno dali sve od sebe u postizanju ciljeva koje si zadajete i okruženi dobrom timom ljudi, u mom slučaju žena, možete sve. Gospođa Josipa, ujedno i predsjednica ženskog nogometnog kluba Dinamo, sprema se za mirovinu. Posao preuzima njezina kćer Matea. Prvi veliki izazov za nju je bio lani kada su hotelijeri, njihovi ključni kupci, otišli u lockdown i narudžbe su stale. Umjesto pregača, krpa i uniformi za njihovim šivačim mašinama našle su se maske, jednokratna posteljina te liječničke kute. Imali su jednu posebnu narudžbu. Izvezli smo za pariške beskućnike 150.000 maski. Dakle, to je bilo nešto i izvoza. Unatoč koroni, uspjele su sve isporučiti na vrijeme, jer žene mogu sve. Sretan nam naš dan.